Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: Čuli ste da je rečeno, ljubi svoga bližnjega, a mrzi neprijatelja. A ja vam kažem, ljubite neprijatelje, molite za one koji vas progone, da budete sinovi svoga Oca koji je na nebesima. Jer On daje da sunce njegovo izlazi nad zlima i dobrima, i da kiša pada pravednicima i nepravednicima. Jer ako ljubite one koji vas ljube, kakva li vam plaća? Zar to isto ne čine i carinici? I ako pozdravljate samo braću, što osobito činite? Zar to isto ne čine i pogani? Budite dakle savršeni kao što je savršen Otac vaš nebeski. Dragi brate i draga sestre, u današnjem evanđelju nam je vidljivo kakav silan autoritet ima Gospodin Isus Krist. On nadopunja Stari Zavjet, izdiže se iznad njega, nadopunja ga i usavršava ga. Stoga je sposoban reći: ja vam kažem, ljubite svoje neprijatelje. Time dovodi novozavjetnu objavu do savršenstva. I upravo to savršenstvo novozavjetne objave se očituje u takovoj ljubavi koja sve podnosi, koja je kadra ljubiti čak i neprijatelje, blagoslivljati one koji te progone. I upravo takva ljubav vidljiva je u crkvi, u svakom vremenu, u svakom stoljeću. Gospodin je uvijek podigao takve svece i u najtežim trenucima, najmračnijim trenucima ljudske povijesti. Čak i u logoru Auschwitz je zasvijetlila Božja ljubav u osobi Maksimilijana Kolbea, koji je predao svoj život da bi spasio drugoga čovjeka. Naš veliki i dragi sveti papa Ivan Pavao II. Išao je u toj istoj ljubavi Božjoj pohoditi svojega atentatora u njegovu zatvorsku ćeliju. Ponudio mu je oprost. Ovaj to u tom trenutku nije prihvatio, ali tko zna, možda je kasnije njegovo srce ipak uspjelo prihvatiti taj oprost i pustiti zraku Božje ljubavi u svoje srce. Ivan Pavao II. Je donio tu ljubav, ponudio je tu ljubav. To je poruka i za sve nas. Ako smo primili Božju ljubav, nema nam druge nego je ponuditi, donositi i pronositi ovim svijetom drugima. Onima koji su nas povrijedili, oprostimo, bez obzira da li će oni to prihvatiti ili neće. Time što oprostimo, mi ostajemo slobodni od mržnje. Mi ostajemo na strani istine i ljubavi koja sve podnosi i daje nam snagu da možemo oprostiti, da možemo ponuditi to oproštenje, što nije uvijek lako. Ali Gospodin će nam to darovati ako mu dopustimo, ako priznamo da nemamo dovoljno takove ljubavi, da ni ne možemo sami po sebi imati i zamolimo Gospodina, darovat će nam takvu ljubav i bit ćemo kadri donositi je drugima i svojim neprijateljima. I to smo pozvani neumorno činiti i 70 puta 7 puta. Uvijek iznova pružati ruku. Ako neko neće, nema veze. A što se tiče nas samih, evo stanimo pred Gospodina i propitajmo svoje srce, da li mi trebamo zatražiti oproštenje od nekih ljudi koje smo povrijedili. Evo, pokajmo se, ako te ljude i ne možemo susresti, ne znamo gdje su, prikažimo ih Isusu i recimo: Isuse, žao mi je što sam povrijedio te osobe, prikazujem ih u tvoje milosrđe. Uđi u svoje srce i vidi da li još nekome trebaš ti oprostiti i da li trebaš tražiti oproštenje od nekoga. I prikaži svoje srce i te osobe Gospodinu.